Ovaj, bilo gdje da igramo, posebno ovdje u Slavoniji, u Osijeku, ja se ne sjećam ovaj, neke utakmice da karte nisu bile rasprodane i ljudi su uvijek srdačni, ljubazni i podržavaju, podržavaju reprezentaciju i makar dvorana, kao, kao što kažete, ne bi bila puna zbog, zbog, zbog restrikcija. Svi ljudi mislim u gradu da, bi, da, imaju, da imaju volju ovaj, doći na utakmicu, nama to itekako tek, itekako puno znači i pozdrav, pozdrav svima ovim putem. Da, evo, čekamo i, i, i njihove rezultate pa ćemo onda pripremati sa Rusima dvije utakmice. Mislim da će to biti ovaj vrlo, dobri, vrlo dobar protivnik. Moći ćemo isprobati zadnje taktičke postave i vidjeti gdje smo i što smo. Pa ne treba trošiti previše jer Rusija je od uvijek, uh... Ovaj marka u svijetu rukometa bit će dobar i zahtjevan protivnik i dobar test pred, pred start prvenstva da probamo još ovaj, posložiti neke stvari da vidimo točnog gesma.